Dobar dan. Bobar dan. Evo prije nas svega ljudi. Da kažem da, draga. Daj. Evo nas ljudi, idemo na roditeljski sastanak. Danas nam je utorak 15.9. Idemo na prvi roditeljski sastanak svom djetetu u školu. I kao što vidite, nosim iskaznica imunizacije, odnosno knjižica cijepljenja. Nosimo kovertu na koje piše ime i prezime djeteta i 20 eura unutra. I nosimo još ovu što smo dobili poštom, gdje i u koliko sati roditeljski te neke gluposti. Tata, kak se osjećate, gospodine? Čudno. Naš prvašić kreće četvrtak u školu u 9 sati. I bit će samo 2 sata u školi. Ali ja ću pokušati, ako budem mogla, snimit malo sad školu i ovoga, ako uspijem da snimim malo šta će nam oni to reći, ako ništa, onda ću svakako vam prevest i reći poslije sastanka, tako. Najbolje. Da. I baš me zanima šta će nam iskreno reći što se tiče knjiga, bilježnica i svega ostalog, jer kao što znate, već sam vam snimila onaj video da Vitali nema od tog ništa. Ništa to nismo pripremili. Niko nam ništa u vezi toga nije rekao. Sad vidjet ćemo. On će ići s knjigama, a ja sam išao bez knjiga. Pa on nema knjiga. Nema. Tata nam je s druge planete doletio upravo. Je. Dobrodošao. Da, draga. Ništa, uglavnom čućemo se malo kasnije. Yes. O svemu ću vas izvještavati. Yes. Evo nas. Ima, a te skine masku. Onda ću ja. Vidiš da ovine. Uglavnom, to vam je ono što sam pričala. To smo dobili taj znak i na onom pismu od škole. I tu piše, evo, Fuchs klase. Tak se zove njegova. Njegov razred nema ABC kao kod nas. I dobili smo tu kao predmete. I što smo još tu dobili? Čekaj, ovo moram baš sve dobro vidjeti da bi, uglavnom vidite, piše ime djeteta. Vitali. Idu 5 dana u tjednu u školu. Gdje, kako je? Što je ovo? Što je 25. Zah Unterricht. 11.50, majke. Od pola 9 do 12 škola. Kako to škola? Da bude ko ja, pa bude vježo, neće biti sat vremena. Nadamo se da će biti na mamu. Uglavnom, u 7 sati nam počinje, koliko sad imamo sati, tata? Prša govori. 10 do. Uglavnom, ovo je čini mi se ko neka mini dvorana za sport ili šta znam. Ispred nas su nas dočekale učiteljice, mislim da je čak jedna od njih. Sad ćemo vidjeti. Ajme. Gle što ova koza predaje. Vjeronauk. Ups, snima vas. Uglavnom, jedna što nam je dijete u vrtiću zajebalo. Bitno da ne bude kao tata, da bude kao mama. Da, to je nevažno, vidjet ćemo. Kao što vidite, nema jednu učiteljicu, nego ima njih više. I ide u prvi B. I tu imamo ferijan plan, još uvijek ne znamo šta znači. To ćemo morat pitat. Evo da vam pokažem kako njega to čeka, njegove knjige. To je ono što smo davali, onih 20 eura u kasicu. Fora. Ej, narode. Evo mene, već u krevetu, u pidžami sam. Ovoga, sad je nekih 9:10, dečki se kupa. Ja sam samo htjela reći, moji dojmovi, znači neke sam vam stvari ono malo usnimila koliko sam mogla, koliko mi je to sve dozvoljavalo tamo, ali uglavnom
Uopće to ne izgleda tako strašno kak sam ja mislila da će to izgledat i kao što ste vidjeli, ono, ne znam, dvije, tri knjigice ima na stolu, dvije, tri bilježnice onako koje ga čekaju i to je u principu za cijeli prvi razred. Ono kao nešto će još naknadno dobivat, ali to je u principu to i to ostaje sve u školi. Djeca dobivaju zadaću samo od ponedjeljka do četvrtka. Petkom nemaju uopće zadaće i kao ako dijete petkom dobije zadaću, znači da taj tjedan nije baš bio efikasan u školi. Tako da sve u svemu mislim da je puno labavije i puno onako ne toliko strogo i napeto kao kod nas u Hrvatskoj što se tiče prvašića i sviđa mi se što ne moraju nositi ono hrpetinu školskih knjiga i što je zapravo super stvar za dječja mala leđa i ne znam. Od onih predmeta što sam vam pokazala imaju ono koliko ste vidjeli Deutsch, znači njemački, matematiku, onaj ne znam neki imaju muzičku kao ono glazbeno, što onda još imaju? Imaju vjeronauk, imaju sport kao tjelesni, imaju kunst, to je kao likovni, imaju još Sachunterricht, to je kao, ne znam, kod nas priroda i društvo, nešto u tom smislu. Tako da, ono, ali sve u svemu, koliko ovak vidim, uopće nije, i koliko smo dobili, koliko smo mogli u stvari steći taj prvi dojam, jel, na tom prvom roditeljskom, da su, ono, učiteljice dosta opuštene, da su rekle da ne trebamo djecu forsirati sa tim zadaćama, da ovo, da ono, da jednostavno njima je važnije da djeca budu sretna i da budu opuštena i da imaju volje da idu u školu nego da te zadaće ono budu tip top od A do Ž ono perfektno riješene. Tako da nadajmo se da to nije samo teoretski rečeno, da će to biti primijenjeno i u praksi. Kažem, vidjet ćemo, u četvrtak nam je prvi školski dan koji traje to 2 sata. U principu neće se ništa puno raditi taj dan. Nego samo koliko sam skužila izbirat svoje mjesto u razredu i ono da djeca vide u stvari da upoznaju učiteljicu i da vide malo učionu i u stvari to mjesto gdje će boraviti, jel, tih par sati. I u petak počinje nastava. Ja ću vam snimat i taj prvi dan škole, to je taj četvrtak, tako da ostaje nam samo za vidjet kako će to sve izgledati. I da vam kažem da još ne zaboravim reći, vi koji se niste pretplatili, slobodno se pretplatite, lajkajte ili dislajkajte ili dislajkajte. Vi mame kojima su školarci već krenuli, slobodno pišite kako je to u vašim pokrajinama, jeste zadovoljne, niste zadovoljne, kako vam se čini s obzirom kad usporedite cijeli sustav i sistem u vašoj matičnoj zemlji i ovdje, ono, baš me zanima kako je to u drugim pokrajinama. Kažem, evo sad na ovaj prvi dojam koliko sam uspjela baciti oko i u te njihove prve, ajmo tako to nazvat, knjige ili udžbenike ili šta znam kako bi se to već nazvalo, to uopće nije toliki bauk. Sad vidjet ćemo kad krenu i vidjet ću kako će Vitali to sve prihvatiti. To je ono što najviše me zanima. Kako će on reagirati na novu učiteljicu, da to više nisu tete u vrtiću. I na cijeli taj sustav da on mora sjediti za klupom. E da, i to sam htjela reći još, da su klupe onak posjećaju me na ono starinsko doba, ne znam, imam osjećaj kad je moja mama išla ono, ne znam, u osnovnu školu. Klupe su vam onak baš minijaturne i ko onim starim srpskim filmovima koje ja obožavam gledat, onako su vam tri klupe spojene, ali u toj jednoj klupi vam jedan učenik sjedi. Znači, u principu u jednom redu vam sjede tri učenika. I ono pre fora je, gore vam je onako, naravno, to gdje on piše, pa dolje ispod je kao ona ladica gdje možete staviti neke stvari, onako s onim nogama. Pre fora je, to su tako male, male klupe, baš ono za prvačiće, to nisu uopće ono klupe gdje može, ne znam, učenik u trećem, četvrtom razredu sjediti. Da, i ti. I Vitali se okupao. Da. I sad nastaje haos u krevetu. I tata nam se okupao.
Uglavnom, sve u svemu, kažem, budem vam snimala izvješćavat, izvještavat ću vas, ali onak mi je sve sad prefora, onak slatko i ima ih, koliko sam uspjela vidjeti, 22 ili 23 u razredu. To je to, dragi moji, ostajte mi veseli, mi se vidimo za par dana kad ide prvi školski dan. Uživajte. Pok!